Srpsko narodno vijeće organizira uoči pravoslavnog Božića, čestitati svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti, sretan Božić, i u ovoj prigodi naravno osvrnuti se i na položaj srpske manjine u Hrvatskoj, a zahvaljujući činjenici da su ovdje bili i Tomislav Žigmanov, ministar u vladi Srbije, Hrvat koji je u novoj vladi, gospođa Brnabić, i naravno predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća, gospođa Vojnić, osvrnuti se na ukupne odnose između Hrvatske i Srbije, poštivanje prava hrvatske nacionalne manjine u Srbiji, srpske ovdje u Hrvatskoj, istaknuti još jednom kvalitetnu suradnju i operativnu i političku koju imamo sa političkim predstavnicima svih nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru već 7. godine, pa isto tako i sa 3 zastupnika SDSS-a. Zahvaljujem gospodinu Popovcu na pozivu i naravno drago mi je da smo imali prigodu susresti veliki broj ljudi koji su danas ovdje okupili. Danas je ovdje razgovarao gospodin Radman i gospodin Dačić. Zašto mislite da tog zatopljavanja na kojem insistira Srbija dolazi upravo sada? Evo, ministar je tu. Ja još nisam imao vremena čuti feedback od sastanka. Očito je politička poruka da je došlo čak troje ministra vlade Srbije danas na domjenak Srpskog narodnog vijeća, jedan signal za željom da se i uspostavlja kontakt i možemo to reći većoj frekvenciji na ministarskom sudu nego što je bilo u posljednje vrijeme. Ono što sam kazao u govoru, imamo puno tema koje opterećuju naše odnose, to pitanje nestalo pitanje procesiranja ratnih zločina, rješavanje graničnih pitanja i uopće pogledamo temeljne globalne i europske teme koje nisu nužno isti, no dijalog se uvijek dogodi to moguće treba održavati. I mislim da je dobro da je do ovih neformalnih susreta danas došlo. A zašto do toga dolazi upravo sada? Zašto da sada? Do prije koji mjesec smo mogli čuti zapaljive izjave za koje ste govorili da su laži, neistine? Hrvatska je riješila sve svoje strateške ciljeve. Mi smo i u Europskoj uniji, NATO, u području Schengenu, želimo rješavati otvorena pitanja, unapređivati odnose sa svim nama susjednim zemljama, štititi hrvatske manjine koje žive u zemljama u našem okruženju, zalagati se za ravnopravnost Hrvata, konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini. I dobro je da na ovakvim prigodama, koje su uoči blagdana Božića, uspostavimo kontakte, a kasnije će biti vremena za strukturiranje. A vjerujete li u dobre namjere, s obzirom upravo na zapaljive izjave koje su protekle godine bile od srpnja i namjere Vučića da posjeti Jasenovac do optuživanja Hrvatske za sankcije protiv Rusije i zaustavljanje nafte, pa čak je tadašnji ministar Vulin nazvao vašu vladu ustaškom. Dakle, otkud sad takva nagla promjena, vjerujete li u iskrenost? Gledajte, ono što je važno, ja već 7. godinu obavljam u častnu dužnost politika koju vodimo, je politika dijaloga, smirivanja tenzija, rješavanja otvorenih pitanja i nikada hrvatska vlada je ta koja više priča. Mi smo vidjeli kako smo u godinama imali tako dobre i kvalitetne odnose sa Slovenijom i to sa nekoliko slovenskih vlada, da je Slovenija podržala Hrvatsku što se tiče odnosa sa Srbijom, njih opterećuje recimo prošlost, opterećuje iz vrijeme agresije Miloševića i režima na Hrvatsku, su počinjeni strašni zločini koji su živjeli i mi naravno da želimo ići korak po korak, ići prema organizaciji odnosa, ekonomskoj suradnji, rješenja otvorenih pitanja na način koji je primjeren međunarodnom položaju zajednice. Prema tome, niti kada mi skačemo na prvu loptu, niti podižemo tenzije, kada su okolnosti tako da treba čušće zavoditi uvijek dogovaranja, ali imamo svoje gledu, svoje ciljeve, ti ciljevi su da Srbi u Hrvatskoj žive skladno u hrvatskom društvu, a da štitimo i podupiremo i financijski, i tehnički, i operativno, i smislu zakonskog okvira položaja Hrvatske. Da li ćete... Francuske i Njemačke, molim vas, mogu biti primjer za odnose Hrvatske prema susjedima? Ja sam imao sretnu okolnost da sam u svom karijernom razvojnom putu proveo 5 godina
smo proučavao u jedno od 45. naše za druge, kada su Francuska i Njemačka napisali oni zaista ugovori i uspostavili jedan novi okvir suradnje koji je u biti napravio svoje vrste mapu puta, pomirbe, razumijevanja i uspostave kontakata između naroda i zemalja, blago govoreći, izvođenje na to i činjenica da taj francusko-njemački pristup i pomirbe na europsku putu koriste novi primjer, on uvijek može biti inspirativan. Smatram da mi imamo vlastitu političku odgovornost da idemo prema naprijed, ali da ne ignoriramo neke teške teme, činjenice, istine s kojima se treba suočiti i rješavati do kraja pitanja poput nestalih i procesiranja ratnih zločina. Bez da se to riješi, uvijek će ostati vezana neka zadrška, a vrijeme koje je sada već odmaklo, evo, uskoro će biti 25. godina i bilo je cijelo praktički za 10 dana i od tog trenutka, od tog 15. siječnja 1998. Hrvatska je potpuno integrirala sve svoje teritorije ustavno pravni poredak, počinje taj proces Hrvatske koji rješava sve svoje nacionalne ciljeve i zadaće. I 25 godina je i puno, ali malo. Puno je kad gledamo u širem vremenskom kontekstu naših života, malo je za one koji su prolazili najviše. To svaka odgovorna politika na vlast mora voditi računa osjećaja svih koji su, nažalost, doživjeli te ratne strategije, agresije, začetka, agresije, koje su uvijek na Hrvatskoj teritoriji. Premijeru, je li je izgleda službeni, neki službeni susret na kojeg od razine uskoro ne radite? Nismo, danas smo tu na Banju, nismo još o tome govorili, vidjet ćemo što su razgovarali ministri, što je razgovarali ministri Zemanovi, svaki dijalog koji se odvijao u ovakvom ozračju, uoči pravoslavnog Božića je dobar.